prvi puta na novom mostu. Evo vidite kako to još rade. Ali sam ja baš na sredini. I evo pogled prema one dvije kuće, od stvari ona Čevapčinca bivša od Rahmetli Šuševarević. Tu su još radovi, Vrbas. Svoje čari, svoje pokazuje sve svoje. Ovo je pogled na Abač, odnosno na plaž zelenog, pod Zelenog mosta. I jedna zgrada ovdje poznata. Tako. Toliko sa prvog javljanja i prvi put na ovom mostu. Pozdrav od mene.